Ovim je mladi Cetinjanin odbranio titulu prvaka, u finalu je slavio protiv Ivana Stankovića, ukupnim rezultatom 2-0, 6-2, po setovima. Baš koji prethodne godine publika u Njegoševom parku bile u prilici da gleda uzbudljiv meč, međutim mladost je i ovog puta nadmašila iskustvo. Pobjednik turnira Aleksa Milošević zadovoljan je postignutim rezultatom. Pa zadovoljstvo uvijek igrati ovdje i Lijepio se osjećaj naravno, odbraniti titulu. Jeste, bilo teže, trebalo je pravdati ulogu favorita, ali tu spio se i drago mi u tome. Njegov protivnik Ivan Stanković, kojem je ovo bilo treće u zastupnom finale, kaže kako se i ove godine namučio sa protivnikom. S Aleksom je svake godine sve teže korak držati. Znači, što se mene lično tiče ove godine i finale. Više sam nego zadovoljan znači što sam opšte stigao u finale. Organizator turnira Vuk Martinović ističe da je ovogodišnje takmičenje opravdalo očekivanja te da se nada da će naredne godine broj takmičara biti veći. Imali smo ove godine reprizu prošlogodišnjeg finala. Opet je najmlađi pobjedio, na mlađima svijet ostaju kao što svi znamo i nadamo se da će do godine opet biti ovoliko i više učesnika. Na ovogodišnjem turniru učestvovalo je više od 30 takmičara. Generalni sponzori turnira bili su DOO Sportski centar i turistička organizacija Prijestolnice Cetinje. Jedan od sponzora takmičenja i ove godine bila je radiotelevizija Cetinje.